Pobjedinjeni čuvari svoje tradicije, tradicije svog mjesta i što radije, možemo reći da su propotovali cijelu Hrvatsku pa i u svijetu i poznati su po izradbi novih narodnih nošnji, dakle po starim uzorcima, tkanju, vezu, evo i mnogim, mnogim rukotvorinama koje oni čine. Trnjani su smještani blizu Slavonskog Broda, između Garčina i Slavonskog Broda. Odmah ću reći da će nam se Trnjani danas predstaviti dva puta. Zašto? Jedinstveni slučaj u Trnjanima koji ja ne znam da gdje ima, možda ima, pa mi ne znamo, je taj da je pola sela, pola župe, Trnjani su katolici, a pola su pravoslavci. Tako je i u Kulju. Pola su katolici, pola su pravoslavci i tako je uvijek bilo i više. Oni se nisu dijelili. Dakle, i nakon rata oni su ostali međusobno povezani, međusobno dobri, zajedno pjevaju ponošku, zajedno pjevaju također kada je paljeno radnje kakvoći pravoslavnog Božića i uvijek su zajedno. Narodna nošnja Srba, pravoslavnog življa u Trnjanima je ista kao u Košutaca, to se vidi evo i na njima, da je potpuno ista narodna nošnja, a isto tako pjesme i poesovi. I evo, zadivljujuće ovo njihovo zajedništvo koje su oni održali unatoč svemu do dan danas. Zato im je začestitam. Sad će nam se predstaviti sa nedavno su snimili, ja sam bio na promociji, dva CD-a, jedan katolički pjesama, a drugi pravoslavni pjesama. I evo, etnolozi sve više istražuju područje Trnjana. Srbi žive tamo od 16. stoljeća. Dakle, to je duga tradicija, oni su tamo starosjedioci. Evo, i imaju, dakle, istu i narodnu nošnju kao i Šolci. Dakle, potpuno je sve isto, ali evo, svako je zadržao svoje osobitosti i to je dobro. I evo, tolerancija, poštivanje i uvažavanje. U prvom dijelu će nam se predstaviti s katoličkim pjesmama, a u drugom dijelu će nam se predstaviti sa dvije pravoslavne korizmene pjesme. Pa ćemo poslušati i to. Dakle, sad će nam otpjevati Put u lovor iz Trnjana, pjesmu Prosti moj Bože i Ja se tajem Bože milim. Na njima su izvorne korizmene narodne nošnje kako su se nosile.
Mi